Pa definitivno Bosna i Hercegovina, ovaj dio Europe su prilično neotkriveni, nepoznati potencijal u nekakvim europskim okvirima. I sada kada govorimo ne samo o turističkim posjetima, već kada govorimo o potencijalnim ulaganjima, primjerice kada jedan njemački ili zapadnoevropski poduzetnik želi ulagati negdje izvan granica Europske unije, pitanje je u kojoj mjeri će njemu pasti na pamet Hercegovina, Bosna ili općenito jugoistok Europe i čak i ako mu padne na pamet, da li će on imati dovoljno povjerenja da tamo ima dovoljno stručnih ljudi, dovoljno kvalitetnih ljudi, dovoljno potencijala s kojima može ostvariti. I upravo zbog toga ovaj projekt koji je inicirao Coral mi se jako sviđa i mislim da je iznimno koristan zato što pridonosi razbijanju te jedne informacijske blokade, razbijanju stereotipa, otkrivanju potencijala i povezivanju dakle onih koji žele ulagati i sa potencijalima koje imamo. Općenito mislim da imamo sjajnih poslovnih prilika i mogućnosti, s druge strane imamo i obrazovano stanovništvo, ljude koji se mogu nositi sa svim izazovima europskog tržišta, samo je potrebno pružiti samu priliku. S druge strane, vrlo često nemamo svih tih informacija, nemamo informacija tko što treba, na koji način i zato je dobro da netko ko surađuje sa svim tim poduzetnicima, korporacijama u zapadnoj Europi, a istodobno poznaje te prilike i mogućnosti u Bosni i Hercegovini, uspostavi mostove i poveže. I mislim da je tu jedna ključna mogućnost. Poznato je da su naši krajevi, kako Hrvatska, tako i Bosna i Hercegovina, izrazito iseljenički krajevi. Ljudi našega podrijetla žive gotovo na svim meridijanima i paralelama. Od toga dobar dio naših ljudi je uključen, integriran u tu biznis zajednicu u zapadnoj Europi. I bio bi pravi grijeh ne iskoristiti njihove kontakte, njihovu upućenost u situaciju i na koncu konca njihovo poznavanje naših prilika i potencijala. I upravo na tom tragu je stasala i ova inicijativa koju je poveo Coral i koristi sjajno te mogućnosti i te prilike. Zahvaljujući našoj dijaspori, zahvaljujući njihovim vezama, mi možemo dodatno ne samo integrirati naše krajeve, već otvoriti im stvarno gospodarsku perspektivu. Zato mislim da ovakve stvari treba podržati, poduprijeti i naravno produbljivati na korist svih nas. Mislim da je ključni problem upravo jedno uređenje i način funkcioniranja države, jer mislim da je to nešto što tjera bilo kakve investitore iz naših krajeva. Kada ljudi o Bosni i Hercegovini u svojim medijima slušaju uglavnom kao problemu, o državi gdje se ni o čemu ne može dogovoriti, da je država nefunkcionalna, da funkcionira kao međunarodni protektorat, doslovce da to djeluje obeshrabrujuće i da poduzetnici, investitori općenito teže onim državama gdje su funkcionalniji sustavi, gdje su uređenije države i gdje vrijedi neki dogovor. Međutim, kada prođu tu jednu barijeru koja je prilično stereotipna i vide da unatoč i takvoj situaciji, takvoj neuređenoj državi, mi imamo snažnu poduzetničku inicijativu i da naši poduzetnici uspijevaju unatoč svim preprekama raditi vrhunski posao, čak i sa globalnom konkurencijom, onda ih to dodatno ohrabruje. Prema tome, na svima nama je razbijati te predrasude, dati dovoljan broj informacija, omogućiti uvid u sve one potencijale koje imamo i koje možemo. I mislim da je to jedna ključna stvar, jer ne moramo mi biti zarobljenici u gospodarskom smislu svih onih neriješenih političkih pitanja. Unatoč njima mi možemo raditi i ostvarivati nekakvu dodanu vrijednost. A kada govorimo o mogućnostima dijaspore, odnosno naših raseljenih ljudi, ja vrlo često volim povući paralelu sa Irskom. Svi smo čuli za irsko gospodarsko čudo. Ono se dogodilo među ostalim i zbog činjenice da su stotine tisuća irskih raseljenika i njihovih potomaka se vratili u Irsku ili oni koji se nisu vratili, iskoristili su svoje veze, kontakte, znanja da bi privukli strane investicije u Irsku. I jedna takva promjena, jedna takva financijska injekcija i takva ulaganja su zapravo promijenili lice Irske, zbog čega od iseljeničke zemlje Irska postala useljenička zemlja, pa čak evo mnogi naši sugrađani odlaze živjeti i raditi u Irsku.
Prema tome, to je dobar koncept. Vratiti povjerenje dijaspore u naše institucije, dati informacije pripadnicima naše dijaspore koji su jako dobro integrirani u zapadnim državama, jako dobro znaju što i kako treba tamošnjim gospodarstvima i temeljem toga graditi mostove, razmjenjivati informacije, a na terenu jako je važno da predstavnici vlasti budu otvoreni, fleksibilni za te investicije, jer jedno dobro iskustvo na terenu donijet će nam pet drugih investicija. Ali ako su investitori naišli na probleme, na birokraciju, na jedno odbijanje, onda naravno da ćemo tu imati negativan PR koji ćemo vrlo teško razbiti u budućnosti.